Akcijom za život s manje boli većina dijabetičkih udruga traži od HZZO-a da uvede Libru, čitač za bezbolno kontinuirano mjerenje glukoze. A doznali su da je odluka već donesena i da će pravo na senzor imati samo djeca do 18 godina i trudnice, a ne i dio pacijenata na inzulinskoj terapiji kojih je oko 30.000. Luka je nepokretan i ne govori. Uz niz neuroloških dijagnoza prije godinu dana dobio je i dijabetes tipa 1. Njega minimum 9 puta na dan moram pikat u prstiće, znači vaditi mu krv iz prstića i to je strašno bolno. Plus pogotovo po noći kad ga moram buditi sna, znači tu dolazi do spazma, do grčeva, mogućih epiнаpada. Senzor koji očitava razinu glukoze u krvi bez igle i trakica bio bi Lukin glas i spas. No za obitelj je preskup. To je veliki financijski problem, jer znači jedan senzor stoji 60 eura i traje 2 tjedna. Pravo na senzor doznaju na teret HZZO-a imat će samo djeca do 18 godina i trudnice, a Luka ima 17,5 godina. Ne čudi stoga apel ove majke HZZO-u. Da odobre senzore. Znači osobama koje su na intenzivnoj terapiji inzulinom. Dakle, ne samo vašem djetetu? Ne samo mom djetetu, znači svoj djeci i poslije 18 i odraslim osobama. Zbog financijskih razloga senzor ne mogu dobiti svi i dok stručno povjerenstvo raspravlja o kriterijima iz HZZO-a poručuju. Procedura stavljanja novih pomagala na liste HZZO-a je u tijeku i dok postupak traje ne možemo komentirati njegov tijek niti predviđati kakvo će mišljenje povjerenstvo donijeti. Nakon mišljenja povjerenstva konačnu odluku donosi Upravno vijeće HZZO-a. Član povjerenstva za ortopedska pomagala bio je i Davor Bučević, no izbačen je. Indikativno je da sam i ja kao osoba sa dijabetesom od 7 članova povjerenstva kao i profesor Car koji je dijabetolog, upravo nas dva zapravo zamijenjeni drugim članovima povjerenstva. Ipak vjeruje u dobru i stručnu odluku. Ogromni novci koji se daju za liječenje komplikacija dijabetesa u narednim godinama biti će smanjeni, upravo zato jer ćete se bolje kontrolirati i imati manje komplikacije dijabetesa. Sada nas liječenje komplikacija stoji više od 4 milijarde kuna, a sve je više i oboljelih i komplikacija koje su često smrtonosne.